zahvaljujem predsjedavajući. Cijenjene zastupnice i zastupnici, evo dopustite mi da današnji govor počnem malo osobnije i da evo čestitam našoj najmlađoj kćeri danas 18. rođendan. Evo, sretan joj rođendan. Iva, sretan rođendan. E sad, taj 18. rođendan me zapravo naveo misliti, dakle, na sve one koji ulaze u punoljetnost i odmah se zapravo zabrinem. A zašto? Ne zato što nemam povjerenja u mlade ljude, već zato što sam svjesna da oni vrlo dobro procjenjuju gdje imaju, a gdje nemaju perspektivu za kvalitetan život. A znamo kako naši punoljetni mladi procjenjuju Hrvatsku. Odlaskom iz Hrvatske. I to spremni da se nikada u nju ni ne vrate. Oni trenutno ne vide prilike za sebe ovdje, jer Hrvatska danas nije zemlja jednakih šansi za sve. Hrvatska nije zemlja njihove budućnosti. Tako misli skoro 500.000 ljudi, mahom mlađih, koji su u posljednjih 10 godina napustili Hrvatsku. Cijele mlade obitelji su otišle i svojim vještinama i znanjima pomažu danas graditi Irsku, Nizozemsku, Njemačku itd. A upravo to, naša djeca, to je ono što me motivira, goni da se svako jutro budim, borim s vjetrenjačama, ali kako bi neki rekli, i činim sve što je u mojoj moći da Hrvatsku učinim zaista boljim mjestom za život. Želim da Iva moja, da naša djeca, mladi ljudi općenito, kad i odu u svijet, steknu iskustva i znanja da se vrate jer to žele i mogu ovdje realizirati sve svoje ambicije. Zato Hrvatsku treba spasiti zbog njih. Slogan ili HDZ ili Hrvatska, kojeg često spominjemo, je jednostavan, ali istovremeno i vrlo jasan i precizan. Ako pažljivo analiziramo ovaj slogan, shvatit ćemo da je on ujedno i izrazito domoljuban. Nažalost, spašavanje Hrvatske preko popravljenog HDZ-a je nemoguće, jer takav popravljeni HDZ još više anulira Hrvatsku kao bitnu. Za HDZ Hrvatska je samo resurs koji treba iskoristiti i pretočiti na vlastite privatne tekuće račune. Potpuno je pogrešno tvrditi da neki tamo AP, aparatčik mogli bi reći, upravlja HDZ-om, a koliko taj AP danas bio moćan. Istina je zapravo da HDZ upravlja AP-om, ma tko god bio privremeni AP. Da je AP taj koji upravlja Hrvatskom, onda bi on malo pomalo zaista mijenjao HDZ-ov koruptivni model, a ne obrnuto. Da se HDZ sve više bori za taj model obranom svih svojih stranačkih kleptomana, samo da bi osobno ostao na vrhu tog i takvog HDZ-a. HDZ je spreman uništavati Hrvatsku radi privatnih interesa svoje korumpirane hobotnice, pa je jasno da Hrvatska i HDZ ne mogu zajedno prosperirati. Ili će cvasti HDZ-ovi kleptomani ili Hrvatska. Nije moguće da cvatu oboje istovremeno. Stoga, ključno pitanje koje trebamo postaviti nije hoće li i kada HDZ izgubiti izbore, nego hoće li i kada Hrvatska napokon izgubiti HDZ. Jer kad Hrvatska izgubi HDZ, tek tada će Hrvatska dobiti pravu šansu da postane poželjna za život svim svojim građanima, i mladima i starima. Za kraj, dakle, ili HDZ ili Hrvatska. Zahvaljujem.